hobotnicu kao simbol sveopće korupcije u koju Hrvatska propada zahvaljujući vama. Prema najnovijim istraživanja Transparency Internationala i Svjetske banke, daje se zaključiti da Hrvatska ipak postaje sve uređenija zemlja. U istraživanjima percepcije korupcije ocijenjeni smo s dosad najvećom ocjenom, 4,1. Obećali ste građanima, narodu, ja ću vas uvesti u Europu. Vidimo da smo stigli u Afriku. Iz Svjetske banke dolaze podaci da je Hrvatska među vodećim zemljama po provođenju reformi poslovnog okruženja. Koje su to cilje, koja je gospodarska politika ove vlade? Ja je zapravo ne mogu prepoznati. Ja u ranom razdoblju sam bio ekonomski analitičar. Prema službenim podacima Državnog zavoda za statistiku, gospodarski je rast i u drugom tromjesečju vrlo visok, čak 6,6%, najviši u posljednjih 5 godina. Nakon iznimno dobrih 7% u prva 3 mjeseca, očekivanja su analitičara opet nadmašena. Mislim, ova vlada je po našem dubokom uvjerenju, a vjerujem većine hrvatskih građana, već krahirala. Tržište rada u Hrvatskoj ide u dobrom smjeru. Srpanj 2007. mjesec je s najmanjim brojem registriranih nezaposlenih osoba još od 1996. godine. Ova vlada de facto više nema nikakvu kičmu, nema vjerodostojnosti. Umirovljenicima danas započinje isplata 3. rate povrata duga. Tiče deficita. Gospodarski, ekonomski deficit u Hrvatskoj nije, on je samo administrativni. U državnom proračunu ove godine 5 milijardi kuna više od planiranog. Višak novca iz državne blagajne vlada kani iskoristiti za, kako su rekli, rješavanje naslijeđenih problema. U 4. godini mandata ispravljamo ono što je protekla vlada učinila, to je nije isplatila regrese, božićnice, darove za djecu.